Kojem klubu trenutno Ronaldo igra? Al Nasr. Ja sam prvi rekao. A daj. Ajmo dalje. Kojem klubu Ibrahimović igrao kad nije igrao u Americi? Ele Galaxy. Adora, lika. Kuš ide na, u školu brzi na jeziku. Ne treba da razmišlja. Svjetsko prvenstvo 2010. godine, koji uspjeh Hrvatska postigla? Nije se kvalificirao uopće. Vidimo se.